Carevo novo ruho. Prije mnogo godina živio je car koji je bio tako lud za novom odjećom po posljednjoj modi da je sav novac trošio na gizdanje. Nikad nije išao u obilazak vojske, ni u kazalište, niti se provezao krajolikom izvan grada, osim ako se mogao razmetati u novoj odjeći. Imao je različitu odjeću za svaki sat u danu, a kad biste o nekom drugom vladaru mogli reći njegovo veličanstvo je u vijećnici, ovome ste uvijek mogli pretpostaviti car je u garderobi. U njegovu gradu bilo je živo kao u košnici, a stalno su dolazili i odlazili stranci. Jednoga dana pojaviše se dva prevaranta koji su tvrdili da su tkalci. Hvalili su se da njihova tkanina s posebnim uzorkom nije samo najbolje kakvoće, nego ima i tu odliku da je nevidljiva za svakoga tko je glup ili je pak neprikladan za svoj posao. Čudesne li tkanine, pomisli car. Kad bih je odjenuo, mogao bih razaznati koji od mojih dvorjana nije podesan za svoj položaj, a mogao bih razlučiti oštroumne ljude od glupana. Da, od tih tkalaca moram odmah naručiti odjeću. Varalicama je dao veliku svotu novaca kako bi s mjesta počeli raditi. I tako su prevaranti postavili tkalački stan i pretvarali se da tkaju, iako na razboju zapravo nije bilo ničega. Hladnokrvno su zahtijevali najfiniju svilu i najskuplje zlatne niti, pa su sve to stavljali u naprtnjače, a onda su dugo u noć radili na praznom tkalačkom stanu. Živo me zanima kako napreduju s izradom moje odjeće, pomisli car, no osjećao je nelagodnost pri pomisli da glupa ili za svoj posao neprikladna osoba ne može vidjeti tkaninu. Bio je uvjeren da se nema čega bojati, no ipak mu se čini najpametnije da najprije u izvide pošalje nekoga drugoga. Svi u gradu čuli su za posebnu odliku te tkanine, pa su željno čekali da otkriju jesu li im prijatelji glupi ili nesposobni. Poslaću tkalcima svog poštenog, starog premijera, odluči car. On će najbolje prosuditi tkaninu, jer ima mozga i dobro obavlja svoj posao. I tako vrli stari premijer ode u sobu u kojoj su prevaranti zdušno radili. O Gospode, zgrane se starac piljeći u prazan tkalački stan. Baš ništa ne vidim. No tu je činjenicu zadržao za sebe. Varalice ga zamoliše da bude tako ljubazan i da, prišavši bliže, izrazi svoje mišljenje o tkanini. Sviđa li vam se uzorak? Pokazivali su prazan razboj, no iako je jadni starac zurio i piljio, ništa nije vidio. O jao, zdvajao je, znači li to da sam glup? Nisam to ni znao, a ne smije doznati ni bilo tko drugi. Ili sam možda nesposoban za svoj posao? Što bilo da bilo, nitko ne smije otkriti da ne vidim tkaninu. Pa, sviđa li vam se? Upita jedan od tkalaca. Oh, čarobna je, prekrasna, odvrati stari premijer zureći kroz naočale. Kakav divan uzorak. Reći ću caru da sam vrlo zadovoljan onim što sam vidio. Odviše ste ljubazni, skromno će varalice. Podrobno su opisali uzorak, a stari premijer pozorno je slušao kako bi caru mogao sve ponoviti, pa je to i učinio. Sad su prevaranti zatražili još novaca jer, kako su rekli, moraju kupiti svilu i zlatne niti kako bi završili odjeću. No sve su to trpali u vlastite džepove, a na tkalački stan nisu stavili ni jednu nit, nego su neprestano tkali zrak. Nedugo zatim car pošalje još jednog dužnosnika da izvidi kako napreduje posao i da se raspita kad će odjeća biti gotova. I tom se glasniku dogodilo isto što i premijeru. Makar koliko naprezao oči, na praznom tkalačkom stanu nije vidio ništa. Zbilja je lijepo, zar ne? Upita jedan od varalica. Nisam glup, pomisli dužnosnik, pa sam jamačno neprikladan za posao koji obavljam. Ako to ljudi doznaju, postaću predmet ismijavanja. Zato je i on hvalio tkaninu koju nije vidio, pa je izjavio da je vrlo zadovoljan finim preljevima boja i prekrasnim uzorkom. Zbilja je izvrsno, javio je caru.
Svi u gradu pričali su o divnoj tkanini. Na posljedku car odluči i sam otići i vidjeti tkaninu dok je još na tkalačkom stanu. Poveo je sa sobom više dvorjana, a među njima i 2 dužnosnika koji su već opisali tkanje da svi vide kako 2 prevaranta marljivo rade na praznom tkalačkom stanu. Nije li magnifik, veličanstveno? Upitaše 2 poštena dužnosnika. Pogledajte samo taj uzorak, vaše veličanstvo. Pokazali su prazan razboj, uvjereni da svi drugi vide tkaninu. Što je to? Pomisli car. Ništa ne vidim. Jesam li glup? Ili sam možda nesposoban da budem car? To je tako strašno da nemam riječi. Oh, čudesno je, odgovori on glasno. Upravo sam se tomu i nadao. Zadovoljno je kimnuo glavom prema praznom tkalačkom stanu. Nipošto nije htio priznati da baš ništa ne vidi. Svi nazočni našli su se u istoj kaši. Iako ništa nisu mogli vidjeti, tvrdili su isto što i car. Oh, divno je! Upozorili su cara da mu iz te prekrasne tkanine odjeću moraju izraditi na vrijeme da je nosi na svečanoj povorci koja će se uskoro održati. Veličanstveno, čudesno, nenadmašno, čulo se iz svih usta. Svi su bili očarani. Car je prevarantima podario plemstvo i odlikovanje koje su mogli nositi u zapučku s titulom viteza tkalačkog stana. Varali se su, upalivši više od 16 svijeća, probdjeli cijelu noć prije svečane povorke kako bi se ljudi mogli uvjeriti da naporno tkaju carevu novu odjeću. Pretvarali su se da uzimaju tkaninu s tkalačkog stana, pa su je u zraku rezali velikim škarama i šivali iglama bez konca, a na posljedku su objavili: Gledajte, careva odjeća je gotova. Car je došao s dvorjanima, a tkalci su ispružili ruke kao da nešto nose, pa su pokazivali: ovdje su hlače, a ovo je sako, evo jogurtača i tako redom. Sva ta odjeća lagana je poput paučine, osjećat ćete se kao da na sebi nemate ništa, a u tome jest ljepota te tkanine. Da, zbilja, potvrdiše svi dvorjani, no ništa nisu mogli vidjeti jer nije ni bilo ničega. Ako bi vaše veličanstvo bilo tako ljubazno da svuče staru odjeću, smatrali bismo posebnom povlasticom da vam pred zrcalom pomognemo obući novo ruho, predložiše prevaranti. Car je svukao svu odjeću, a prevaranti su pravili pokrete kao da mu oblače novu. Čak su se pretvarali da mu oko pasa pričvršćuju skute. Car se okretao na jednu i na drugu stranu šepireći se pred zrcalom. Svi su uzvikivali: Vaše veličanstvo izgleda vrlo otmjeno, savršeno vam pristaje. A onda je dvorski meštar objavio: Vani čeka baldahin koji će u povorci nositi nad vašim veličanstvom. Spreman sam za polazak, izjavi car. Gledajte kako mi dobro pristaje nova odjeća. Posljednji put se zavrtio pred zrcalom, pretvarajući se da se divi lijepoj odjeći. Komornici koji su trebali nositi careve skute pipali su po podu tražeći ih. Nisu se usuđivali priznati da ništa ne vide, pa su glumili da podižu skute, a onda su koračajući držali ruke u zraku kao da ih nose. I tako je car stupao u povorci pod krasnim baldahinom, a njegovi podanici su klicali stojeći u redovima na ulicama ili su gledali s prozora: Carevo novo ruho najbolje je što ga je ikad imao, savršeno mu pristaje, pogledajte samo skute. Nitko nije htio da ljudi pomisle da je glup ili nesposoban za svoj posao. Careva odjeća nikad prije nije izazvala takvo divljenje. Ali ona nema ništa na sebi, reče neko dijete. Čujte, nevinašce, javi se otac. Ali kroz gomilu je prošao šapat: Car je gol, malo dijete je reklo da car nema ništa na sebi. Na posljedku su okupljeni jednoglasno povikali: Nema ništa na sebi! Cara obuzme neugadan osjećaj da imaju pravo, no pomislio je: sad to moram sprovesti do kraja. Uspravio se u punoj visini i nastavio ponosno koračati, a komornici su išli za njim, noseći skute kojih nije bilo.